od 25. jula zvanično kreću sa emitovanjem. Od kako je prenepuna nepuna dva meseca stiglo zvanično saopštenje Pink televizije o nastavku realitija, zadruga, verni fanovi ne mogu da dočekaju da saznaju tačan datum početka, kao i imena učesnika, budući da se u sedmoj sezoni očekuje elita. Zadruga sedam elita će svakako biti nov i drugačiji format od dosadašnjeg jer je došlo do određenih izmena. Kako je najavljeno od strane produkcije, program će se emitovati sa 240 sekundi zakašnjenja, kako bi se sprečile sve društvene anomalije, budući da je jedno od najvažnijih pravila, upravo to da je tolerancija na nasilje nulta. Spekuliše se da će u sedmicu ući pobednici ranijih realitija, poput farme, dvora, Velikog brata, a kamere našeg portala ekskluzivno su snimile Miljanu Kulić kada je došla na televiziju radi pregovora sa produkcijom. Nakon što smo objavili da je Miljana prva poznata učesnica elite, oglasio se i veteran realitija, lepi Mića, koji je priznao da će ući i u novu sezonu, te da će upravo sa zadrugom sedam završiti svoju reality karijeru. Ipak, verni obožavaoci će morati još malo da se strpe, jer produkcija još uvek čuva u tajnosti tačan datum početka, a spekuliše se da je u pitanju, kao i do sada početak septembra. Do tada, velika šefica je na svom Instagramu objavila da će 25. jula sa emitovanjem početi nova turska serija, Ranjeno srce, pa će svi ljubitelji imati šta da gledaju do zvaničnog početka, zadruge. Za najnovije vesti kliknite zvon s like i subscribe